Evo, dobro večer svima i prostite na dugom čekanju. Naravno, povod za preskonferenciju je presuda Visokog trgovačkog suda, pravomoćna presuda tužitelja TV Sljeme protiv SDP-a. Suprotno najavama da će SDP završiti u blokadi, suprotno najavama da će SDP završiti u bankrotu, morat ću razočarati, ništa od toga se neće dogoditi. SDP raste, SDP će nastaviti rast i kao što sam najavio da ćemo riješiti spor, to smo i učinili. Predsjedništvu smo predstavili jedan model rješenja iza kojeg je predsjedništvo stalo, po kojemu ćemo dugove obročno isplatiti, a tužitelj će odustati od još jedne tužbe koju ima protiv SDP-a.